Završili su blagdani pa se radovi u Vukovarskoj ulici nastavljaju. Prvo smo započeli sa drugom fazom radova, odnosno sa prvom podfazom druge faze radova, gdje vidite nastavljamo se na prvu fazu i krećemo od Merkantea prema skretanju prema Fini, to će biti ta druga faza. Radi se oborinska odvodnja i sanira se dio sustava javne vodoopskrbe i odvodnje otpadnih voda. Ponovno se kopa na spojnici ulice dr. Ante Starčevića i Vukovarske ulice. Isti se otok je bilo neophodno srušiti jer se tu pojavio problem sa izmještanjem postojeće vodovodne cijevi koja se zamijenila sa novom. Naravno da će se otok vratiti u prvobitno stanje kad se završe svi radovi. Osim na ovoj spojnici, problemi su se javili i s drugim instalacijama. Tu stalno smo imali probleme od HEP-a, Telekoma i svih ostalih instalacija vode, zato se je odužilo ovo sve gdje se radilo na raznim izmještanjima, bajpasima. Ali evo, funkcioniralo je sa ostalim poduzećima sve kako treba, na vrijeme se odradilo i odradilo. Unatoč poteškoćama, budžet od 4,5 milijuna kuna neće se premašiti, a završetak radova planira se do Svetog Vlaha.